metara engleskih punokrvnjaka, kup Zagrebačkog hipodroma i krenuli su problemi na startu za Mistral i to je peh za startni broj 3, ali da vidimo kako će se to rasplesti, tko se najviše probio. Viki Di na čelu. Viki Di Pokta, Miss Bruch, dakle to je poredak ovoga trenutka. Ništa ta vlasta, ne čujem sad, trkam je, pratim kameru. Viki Di dalje na čelu, Viki Di Pokta. Viki Di i Saša Glogovac i dalje su na vrhu, ali velika je gužva. Što je još ovdje moguće? Garda Kapitani, sve bolje djeluje Garda Kapitani iz... Na treću poziciju prelazi. Na treću poziciju Garda Kapitani. I dalje u vodstvu Viki Di, poravnati Pokta, Garda Kapitani. Poravnati Garda Kapitani. Garda Kapitani ovoga trenutka na drugoj poziciji. Viki Di i dalje čini se na čelu, da vidimo tko će ući prvi u završnu ravninu, tko će krenuti prvi prema cilju. Miss Bruch, Garda Kapitani u borbi. Miss Bruch čini se, probija se. Miss Bruch i Garda Kapitani. Jan Havlik ili Goran Veštlović, da vidimo finiš utrke na 1600 metara, kup Zagrebačkog hipodroma. Vesponeta pokušava s vanjske strane, tko će prije ući? Miss Bruch, Vesponeta, Garda Kapitani. Miss Bruch, Vesponeta, Garda Kapitani. Miss Bruch na broju 1. Konji, da vidimo tko će proći ovdje prvi pored konja. Aha, tuširanje, odlično. Grošek na čelu, slijedi ga Karat. Grošek se probio na vrh, Grošek se probio odmah na vrh, slijedi Karat, pa onda Kabir koji se probija ovdje sa vanjske strane. Kabir broj 3, dakle Grošek broj 4 na vrhu, broj 1 Karat, jedan od favorita dakle za pobjedu danas na Zagrebačkom hipodromu, ali puno još do kraja, 2000 metara utrka. Grošek, Karat, Kabir, poredak i dalje nepromijenjen. Grošek vodi za pola dužine. Marijane, što ona dva pričaju? Možda već i za cijelu dužinu. Stišće ga. Vidim da je, pokazuje... Ali Karat pritišće, ne da Karat, da vidimo tko će to bolje tempirati, tko će imati više snage u finišu. Sad kreću pomalo, da sad se Grošek i dalje na vrhu, Stanislav Georgijev i Grošek i dalje vode ovu utrku arapskih konja na 2000 metara. Prvi Korbač i Jan Pavlika na... Prošli smo dakle polovicu staze, idemo polako prema cilju, idemo na najuzbudljiviji dio ove utrke. Grošek ili Karat. Karat je ubrzao, Karat se sasvim sada približio, Kabir je zaostao, dakle ostaje nam samo pitanje Karat ili Grošek. Izjednačeni Grošek i Karat. I evo ih u posljednjem zavaju, evo ih prema cilju, da vidimo tko će imati više snage, tko je bolje tempirao to. Grošek, Stanislav Georgijev ili Karat i Jan Havlik prema cilju. Mrtva trka, tko će izdržati, tko će imati više snage, tko će prije. Grošek je ubrzao, Grošek ide i Grošek. Grošek pobjedi. To čini se u redu, sad su svi konji na mjestu i krenuli su. Start je pušten na 2000 metara, da vidimo tko se to probio odmah na početku. Dvojku ću kasniti.
za mijenjanje pravca. Čekaj, The Story. A nisam vidio. Koji je Prodigy, ne vidim The uopće. Story na čelu, The Story čini se na čelu. Da, Prodigy ovoga trenutka, Prodigy na vrhu. Broj 6, Prodigy se vrlo dobro probio. Velika je gužva, ali ide s unutarnje strane. Mejdan s unutarnje strane prošao i prošao na vrh Mejdan na prvom mjestu, Prodigy odmah iza njega, ali već je ostvario prednost od jedne dužine Mejdan, startni broj 2. Mejdan, Prodigy, The Story na trećem mjestu koji je dobro krenuo. Toshiro se probio na treće mjesto ovoga trenutka. Toshiro prelazi u drugo mjesto. Toshiro u borbi za drugo mjesto i dalje dakle na vrhu Mejdan. Prodigy ne popušta i dalje na drugo mjesto. Ali ne da Prodigy svoje drugo mjesto. Toshiro je posve blizu. Zaira na začelju. Zaira nam zaostaje na začelju. Zaira više nema pravih izgleda za borbu u ovoj utrci, ali idemo mi polako prema završnom dijelu staze, idemo na posljednji zavoj. Mejdan i dalje na čelu, može li obraniti svoju prednost koju već dugo ima ovdje? Mejdan i dalje na čelu, Mejdan za cijelu dužinu, možda i više ovoga trenutka. Mejdan prema cilju, Mejdan prema pobjedi, još to povećava. Mejdan i Jan Havlik prema novoj pobjedi za Ivu Servara, uvjerljivo Mejdan, drugo mjesto, The Story. Toshiro Toshiro čini se treći. i Prodigy četvrti.